Evo, ovo je prvi put da u mimohodu sudjeluju pripadnici i pripadnice pravosudne policije. Njih je 58 sa 8. I vozila. Imam veliku čast razgovarati s Jelenkom Krešom, s kojom inače razgovaramo uvijek o sudskim i zatvorskim temama. Ovaj put o mimohodu, prvi put ste u mimohodu. Što za vas osobno i za cijelu pravosudnu policiju znači sudjelovanje u mimohodu? Pa prvi put smo tako. Mimohod znači puno. Malo tko zna činjenicu da su 91. dragovoljci, jedna satnija pravosudne policije pristupila obrani Republike Hrvatske, tako da nama pravosudnim policajcima jako puno znači. Zahvalio bi ministru pravosuđa i ministru obrane što su uvažili naše zahtjeve da i mi sudjelujemo ovdje, a mene osobno znači jako puno. Puno je tu emocije i radosti i tuge, jer odate za ljude koji su stvorili ovu državu. Brat mi je poginuo u ratu 93. stric, jedan stric mi je bio u gromovima, tako da mogu časno nositi ovu oznaku i hodati ovim ulicama i biti u ovom stroju, to je jedna velika čast. Koliko dugo ste se pripremili, koliko je dugo bilo i teško ovo sve uvježbati? 3 tjedna svakodnevno vježbamo, svakodnevno učimo, ima žuljeva, ima muke, ima svega, međutim kad se postrojite ovdje, kad vidite ovo sve, to se sve zaboravlja, jednostavno sa ponosom se ide naprijed. Spremni ste? Uvijek spremni i sve za Hrvatsku. Hvala vam puno. Evo, mislim da vaši kolege upravo odlaze, pa ćemo pustiti i vas da se priključite ostatku. Dakle, ovo je prvi put da pripadnici i pripadnice pravosudne policije, njih 58, dakle, zajedno sa 8 vozila, evo malo ćemo ih pokazati, sudjeluje u ovom mimohodu.